Pratite Novi dan, vreme je da prelistamo današnju štampu. Viktor Marković, novinar satiričnog internet sajta Njuz.net. Ovoga jutra je sa nama. Dobro jutro, Viktore, dobro nam došao. Neobično uživo komunicirali smo. Sad to, kako se kaže u filmovima, glitch ovog vremena, zapravo povratak sa digitalne na analognu komunikaciju. Moramo ponovo da se navikavamo sad na ovu realnost, koja je zapravo prava realnost. Pre smo morali da se navikavamo ko radi od kuće na ove Skype-ove, Zoom-ove, ne znam ja šta još postoji. Sad ponovo moramo da se navikavamo na žive ljude. Hoćemo li uspeti? Mislim da ide prilično lako. Meni se Skype i Zoom i svi ovi ostali smučili su mi se, tako da jedva sam čekao da se vratimo u redakciju i da ne moramo da se gledamo preko ekrana, nego ovako uživo. Izgleda da tvoje mišljenje deli predsjednica vlade. Evo, Politika na naslovnoj strani donosi naslov razgovora sa Anom Brnabić. Kaže, Srbija je prestala da kuka i počela da radi. Srpski interes u Crnoj Gori moramo da čuvamo, u Srpskoj pravoslavnoj crkvi moramo da pomognemo. Naša je dužnost i ustavna obaveza da se bavimo statusom Srba i nemamo zašto da se izvinjamo. To je jedno od pitanja na kojima se radi ovih dana. Tu je naravno i svakodnevna priča o velikom ekonomskom rastu, o merama kojima se pomaže privredi. Kako ti deluje upravo ono što radi vlada? Deluje mi logično ovo što priča vlada. Ne znam šta će da rade, ali oni uvek pokušavaju pričom da nekako obuhvate što veći broj birača i da namame što veći broj ljudi da glasaju za njih. Tako i ovo što priča premijerka sada ide u sklopu sa tom pričom da ako je neko, ne znam nije sada levičar, oni će pokušati da pričaju da su levičari. Ako je neko desničar, oni odmah imaju najveće nacionaliste među sobom. Ako je neko, ne znam nije sada umeren, proevropljanin, oni su najumereniji i mogući. Tako da i ovo sad, mislim da dosta ljudi sada naravno prati šta se dešava između Srbije i Crne Gore i mislim da i naši političari pokušavaju, ali ja mislim samo pričom da privuku glasače. Sve je sada predizborna kampanja, sve je, mada i sama premijerka je rekla da su oni non-stop u kampanji, tako da možda je besmisleno govoriti da je ovo sad zbog izbora. A je cela ta priča i sva dešavanja, u stvari, da li je to sve zapravo upravo u tu svrhu? Izbori se sada bliže na sve strane i ponovo se izvlači upravo ta teza da vlasti zapravo jedna drugu održavaju na položaju i da izlače po potrebi upravo različita pitanja. Sad je tu aktuelno i prisvajanje kulturnog nasleđa, evo i teme u politici, od paljenja knjiga do prisvajanja spomenika, polemika čija je ćirilica, šta je bosančica, šta se od pisama koristi u Crnoj Gori i tako dalje, a šta u drugim delovima. Da li su to sve zapravo predizborne teme? Da li je to sve deo kampanje? Ja mislim da jeste. Nekako mi sve više, što godine protiču, sve mi je više očigledno da ti svi problemi koji nastaju i u kulturi i u ostalim oblastima između dve države bi vrlo lako mogli da se reše dijalogom, da stručnjaci, opet tako da se vratimo na struku, dugo nismo pominjali, da struka kaže šta treba raditi. Međutim, retko kad se stručnjaci izjašnjavaju, jer to su teme vrlo pogodne za političare da se izjasne i da opet dobiju gomilu poena i u Crnoj Gori, i crnogorske vlasti i naše vlasti. Tako da ja sam prilično siguran da su to sve teme koje se koriste, koje su vrlo jednostavne da se iskoriste za političku kampanju, koja zaista, ja mislim, da traje non-stop i u Crnoj Gori i ovde. Tako da jako je zgodno. Je li odluka o tome da ne bude otvorena granica za građane Srbije politička, kako kaže Vučić? Verovatno. Verovatno jeste politička, ali s druge strane, ja mislim da i njemu to odgovara, jer može sada da priča o tome kako oni se bore na demokratski način, a s druge strane crnogorski režim zateže. Ja sam prilično ubeđen, mislim, ponavljao sam to i pre, prilično sam ubeđen da svi lideri u regionu imaju jednu zajedničku WhatsApp grupu u kojoj se dogovaraju šta je sljedeći potez, a da to građani ne saznaju da se oni dogovore. Upravo Vučić kaže da nije u kontaktu sa vlašću u Podgorici. S druge strane, Milo Đukanović se ne oglašava Pa zašto ne bi bili u kontaktu jedni sa drugim? Nije mi jasno. Mislim, neko možda i poveruje u to, ali ja lično ne vidim zašto ne bi bili kada imaju sada i Skype i Zoom. Mogu da se vrlo lako čuju. Tehnologija je jako napredovala. Na kraju krajeva tu je i običan telefon, je li? Tako da... Dobro, ali onda, kako bih rekao, lično očekuješ da će to pitanje, odnosno granica konkretno, biti otvorena u nekom skorijem vremenu, da je ovo sad bila, kako kažemo, predstava, performans? 100%, da. Mislim da granica se otvara. Imamo i onu staru tezu da zapravo sve te odnose praktično ne možemo se okrenemo ni na jednu stranu i pogledamo preko granice, a da ne naiđemo na neku vrstu tenzija. Teza je da kad bi se pustili poslovni ljudi iz kulture koji sarađuju praktično i u najgore vreme su sarađivali, u vreme rata i mnogo većih problema, da kad bi njih pustili političari da zapravo naprave, kako se to kaže, spone, mostove, veze, da bi situacija krenula. To su, čini mi se, jedine veze koje imamo sada. Znači, što je iz kulture, što je iz biznisa, jeli? A jedine prepreke na tom putu mi se čini da su političari koji upravo kao neki put iskoriste te sukobe na ličnom nivou da ih opet nekako iskoriste u kampanji. Tako da, meni se čini da je to prilično jasno sada, ne znam, posle ovoliko godina prepirki i posle ovoliko godina zatezanja odnosa, mislim da, nadam se da polako svima postaje jasno i da će u jednom trenutku ljudi samo prestati da obraćaju pažnju na to što političari... Lučimo iz svega toga. Sad kažeš više decenija svih takvih odnosa, izvlačenja jednih te istih pitanja i problema i periodično zatezanje odnosa. Kako to da nismo naučili da prosto... Ne znam koliko mogu da kažem da učimo iz toga. Moja je nada da će da nam dosadi u jednom trenutku i da ćemo samo prestanemo da obraćamo pažnju na to, nego da jednostavno obični ljudi imaju te veze, je li tako, i na strani Crne Gore i Srbije, ajde tu da se uhvatimo, naročito tu. Tako da mislim da je potpuno onako nekako postaje jasno da ovo što političari pričaju nema nikakve veze sa onim što se dešava u realnosti. Zanimljivo posmatranje je i Ante Tomića koji piše za Blitz, naslov njegovog teksta Srbiji i Hrvati se tako toplo, nježno i od srca mrze. Da. To je nacionalni sport i na jednoj i na drugoj strani. Ali to ima veze sa tim. Da opet nekako jesu političari uspeli da nas ubede da smo mi... Ako je to nacionalni sport, onda su nam političari selektori, je li tako? Jeste, tako bi bilo. I isto je situacija, slična je situacija kao sa Crnom Gorom, ajde ne kažemo da je baš ista, pošto odnosi između, naravno, Srbije i Crne Gore su bliski nego odnosi između Srbije i Hrvatske, ali opet je to nekako, svi smo tu već stotinama godinama, govorimo isti jezik već stotinama godina, nije nešto što... Nije neka teorija zavere, ja bih rekao. Ja se nadam da nisam teoretičar zavere, ali opet mi se čini kao da ovi gore pokušavaju da nas više zavade nego što se mi zapravo mrzimo. I Ante Tomić kada piše o tome, piše na njemu svojstven način, je li tako? Tako da... Otud i ona izreka tko nas zavadi, je li tako? Da. Stara dobra. Imamo još tu priče i o svom osvrtu na političku scenu, rekao bih da kao jezik koji je, eto kako kažeš, isti, ali tako, su nam iste i neke druge stvari. Profesor Mijuda Rakcez kaže na političkom tržištu sva roba je falš. Odnosi se naravno na ponudu koja je sad tu pred biračima u Srbiji, ali čini mi se da nema mnogo ove razlike ni drugde. Nema, možda je jedina razlika to što, ajde da kažemo da su Hrvati u Evropskoj uniji, pa možda ne mogu baš da rade šta hoće. Mada opet ako pogledamo Mađarsku, onda možda i mogu da rade šta hoće. Nisam siguran. Sigurno smo slični i u tom pogledu da svi koji dođu na vlast ili osete čari vlasti, nekako se iskvare i to više nisu isti ljudi. No, kako kaže profesor, nije mandat od 4 godine smišljen bez razloga, već zato što je predugo zadržavanje na vlasti opasno. Pa, tačno, ali nekako mi onda nije jasno kako glasači to ne vide. Ili jednostavno je kampanja toliko jaka i pritisak je toliko jak da i ucene su toliko jake na kraju krajeva da jednostavno nije ni bitno šta političari pričaju. Uvek će postojati sada veliki broj ljudi koji glasa za njih. Da, zanimljivo je da se u toj priči i u potrebi za dolaskom do boljeg života zapravo vrlo često ide i igra na sigurno, posebno kada govorimo o izborima. Pa, da, na sigurno, ali u neku ruku ja bih rekao da možda čak i više nije bitno kako izgleda kampanja kad ti na kraju krajeva imaš onako najsuroviju i najsiroviju ucenu glasača, da li, ne znam, nije poslom, da li ovim, da li onim. Evo, vidjeli smo sad i ovaj spot kampanje za našu decu, SNS, doduše samo internet spot, koliko sam vidio, ne znam da li se vrteo na TV-u. Spot koji, ja kad sam ga video prvi put, nekako mi je, zapitao sam se da li su ljudi koji su pravili spot uopšte nekako razmišljali o tome kako spot izgleda iz perspektive glasača. Vrlo mi je bizaran i upečatljiv, ali nekako na negativnu stranu. Ja ne mogu da verujem da neko ko gleda to će pomisliti da je to super. Tako da, iz te strane mi se čini da potpuno nije bitno šta je u kampanji. Ili nešto što je svojstveno sada ovoj vlasti, odnosno ovoj stranci na vlasti u predizbornom periodu, ili je to ipak nešto za čim su posegle sve stranke? I ranije su posezale za tim najbazičnijim nekim ljudskim instinktima. Neko se šalio kako da napraviš kampanju, pomaziš tele, ubaciš malo dece. Jeste, ali nekako da napraviš ceo spot samo fokusiran na to, mislim da to po prvi put vidimo baš nekako otvoreno. Pre je bilo kao, ok, imaš decu u spotu, ali imaš i odrasle. A ovo je samo da imaš samo dete u spotu i da nekako pokušavaš da se glasačima obratiš samo kroz decu, mislim da prvi put vidimo sada. I to mi je onako baš nekako bizarno upečatljivo. Da li to dodatno, evo kako i vreme komentariše, sluđuje građane? Oni su ovde ponudili u rubrici Rečnik izbora 2020 vodič za sluđenog građanina. Da li zapravo svi učesnici na političkoj sceni, u političkoj životu i u ovoj sada trci doprinose svojim radom upravo tom služivanju ili nekakvom kristalisanju? Bitno je ponuditi informacije na osnovu kojih će neko slobodno da odluči da li je za jednu ili drugu opciju. Mislim da svi doprinose, nažalost, sluđivanju. Jedino što neki to rade planski, a neki verovatno rade nesvesno. Ali ne vidim nikog skoro ko ne doprinosi sluđivanju građana, ko nudi nekako jasan program, pa sad ti na osnovu programa da se odlučuješ, nego su tu sve neke opet ličnosti, treba glasaš za ličnosti, treba da glasaš za lidere, što je nekako... Ne znam, ja sam se nadao da će biti prevaziđeno do 2020. ali očigledno sam pogrešio. Plus, sada imamo gomilu stranaka celih koje su vrlo onako jasno stranke koje je napravila vlast, ali deluju na strani opozicije, to je prave se da su opozicija. Meni su, te stranke su mi onako možda najveća promjena u odnosu na prethodne izbore, kada nije bilo toliko jasno da li je neka stranka napravljena od strane, da li je neka opozicijona stranka napravljena od strane vlasti. Sad je to nekako potpuno otvoreno. Svi znamo sve, isti su likovi već 100 godina na sceni i nekako... Ovo sad kad gledamo zapravo neko zatišje pred buru ili s druge strane trenutak krize pre nego što se zapravo pojave neka nova lica, pre nego što se pojavi drugi pristup. Imamo i stalnu priču o tome da li u kampanji zapravo mi čujemo program, da li čujemo poruku koja je jasna, da li, kao što rekao, dobijamo informacije na osnovu kojih ćemo da odlučujemo o opciji koja nam odgovara ili je sve zapravo neka vrsta propagande. Ljudi bi voljeli sigurno da se pojave nova lica, ali ako primećuješ, to je primetio i predsjednik Aleksandar Vučić, da ljudi vole nova lica i on non stop menja sva lica oko sebe. Tako da stvara utisak da se tu nešto zapravo i menja kada se ništa ne menja. Ali to je opet nekako, ako pogledamo, ja mislim da je baš i vreme pisalo o tome, da od prve postave SNS-a pa do ove danas među ključnim ljudima je bukvalno ostao samo Vučić. Tako da svi ostali su se nekako ili su pali niže u stranci, ne pojavljuju se toliko u medijima, došli su neki novi, pa onda i oni se zamene. Tako da i on nekako je osjetio, Vučić je osjetio da ljudi hoće nova lica i onda sad i on menja stalno. Stalno vidimo neka nova lica, međutim sva lica su kod njega u stranci i uvijek je on neka konstanta. Koliko vam je to inspirativno za ono što radi Njuz? Ne samo SNS, nego i ostali. Mislim da nam postaje onako malo sve teže i teže u smislu da nam je sve više i više dosadno. Jer mi vidimo da su to kao nova, stara lica. Nekako vidimo da se... A kampanja generalno? Ne samo njihova, nego... Da, kampanja može da bude zanimljiva baš zbog tih, inspirativna za nas, barem, baš zbog tih nekih bizarnih novih stvari koje se pojavljaju. Nisam siguran da su stvari koje su dobre za Njuz ujedno dobre i za Srbiju, nažalost. Tako da, ja bih voleo da Njuz, eto, ajde da kažemo, voleo bih da Njuz propadne i da nemamo o čemu da pišemo. To bi značilo da nekako smo postali dosadna, ali uređena zemlja. Ali ja nekako vidim da ćemo postojati još dugo u budućnosti. Da, sad te mogu da pitam da li je to neki optimistični defetizam ili je utopija sa druge strane u pitanju? Jeste, kao ispada da je svrha Njuza da više ne postoji. Mi pokušavamo nekako, mislim, naravno nije nam to primaran cilj da sada, ne znam, nija dođe do neke promjene vlasti, ali pokušavamo da nekako ljudi samo nateramo kritički da razmišljaju i da samim tim nekako sve više i više mic postanemo normalnije društvo. Nisam siguran koliko smo uspjeli u prethodnih 10 godina. Možda smo nesvjesno i mi nekako ovako doprineli tome da opet sludimo ljudi, iako nam je cilj bio potpuno suprotan. Nije jasno sa kojim ciljem, odnosno na koju stranu se ide i po pitanju Kosova, koja je naravno svakodnevna tema na ovaj ili onaj način. Pričali smo i prethodnih dana o tome šta će se dešavati sa postavljanjem, odnosno imenovanjem novog mandatara, da li to doprinosi prosto stabilizaciji na svim stranama. Imamo sada i tu odluku da srpska roba ne može bez papira Republika Kosovo da uđe na područje Kosova, iako su suspendovane one takse koje su mesecima bile najveći kamen sporenja. Marko Đurić sa druge strane traži oštre međunarodne sankcije i reakciju. Je li nam sad to, kako bih rekao, jedan novi oblik stare poznate priče ili... Pa, deluje mi kao ista ona stvar koja se desila sa dizanjem carina na srpsku robu koja dolazi u Kosovo za 100% valja ili koliko je bilo nešto nenormalno. Opet, ja ne znam, opet da ne zvučim kao teoretičar zavere, meni se čini da je sve to dogovoreno. Nemam nikakve dokaze za to, ali nekako mi deluje kao da opet sada ovo... Čak i kada ministar spoljnih poslova kaže nemamo nameru da nastavimo dijalog dok ta odluka stoji, skandalozna odluka. Pa ja mislim da svima odgovara da ovaj status quo, svima, kad kažem svima, mislim na prvenstveno ljude na vlasti, i sa jedne i sa druge strane, odgovara im da ostane ovaj status quo u nedogled, jer onda oni ne moraju ništa preterano da rade. Čim bi došlo do nekog rešenja, mislim da bi glasači i na jednoj i na drugoj strani, sigurno jedan veliki deo glasača bio nezadovoljan. I onda niko ne želi da... Mogu li upravo ti glasači, odnosno kako se to kaže, običan, mali, normalan čovek da dočeka taj nedogled? Pa ja jedinu nadu polažem uvek u obične građane, to jest u glasače, tako da nemam nadu, verovatno bih otišao u neku drugu zemlju do sada. Ja i dalje mislim da ljudi će jednom skapirati nekako da im nisu potrebni političari, u smislu ili da barem ne slušaju šta političari kažu. Pričali smo dakle o tome šta se nudi, kako se biračima obraćaju političari, da su potrebne, ali tako, nova lica. Evo, deo njih se pojavio i u pokretu 1 od 5 miliona, do duše u jednom delu dajući osveženje, u drugom delu nastavljajući staru dobru tradiciju podela unutar određenih pokreta i opcija. Ovaj deo pokreta koji izlazi na izbore, Valentina Reković, kaže Skupština je za mnoge postala biznis, već 30 godina gledamo politiku s polja gladaca, iznutra jadac. Da li mladi imaju dovoljno mogućnosti, da li imaju i dovoljno želje i energije da izmene nešto? Imaju neku želju i neku energiju. Da li imaju dovoljno, naravno to se uvek vidi i na izborima koliko uspeju da Mislim, vidjet će se na izborima koliko će uspjeti da ubede građane da nisu neka, opet, lažna opoziciona stranka. Ali meni je to isto simptomatično da u tom delu opozicionom, čak i u ovom delu potpuno novih stranaka dolazi do tog cepanja i deljenja. Ako pogledamo opet vlast sa druge strane, sve stranke u vlasti, ne znam kad se posljednji put desilo da je neka frakcija otišla ili ako neka frakcija ode, odmah se to zabašuri i o toj osobi više ne čujemo nikad ništa. Mislim, posljednji primjer je Tomislav Nikolić, mislim, ako se iko seća njega. Ali, s druge strane, opet opozicija se vrlo uvek javno i svađa i raspravlja i deli i mislim da to nekako vrlo negativno utiče na glasače u smislu da... Sad me to vraća opet na vodič zasluđenog građanina. Kako da se tu razluči šta je prava, šta je neprava? Jeste, i mislim da zbog toga baš mladi, ajde opet da se vratimo na njih, mladi postaju sve više i više apatični jer oni najbrže provale otprilike kao da postoje neke podele i da postoji tu nešto sumnjivo čim se oni dele i onda zbog toga odustaju. Ja ne znam iskreno, pokret 1 od 5 miliona već u startu. Čim su najavili prvo mogućnost izlaska na izbore, malo su pobedili svoju svrhu, malo su kontrirali sami sebi u odnosu na ono na čemu su i postali poznati, tako da već u startu su izgubili, koliko mi se čini, a trka nije ni počela. Jasno. Moramo da se osvrnemo i na Sjedinjene Države, tamo kako se piše bukti ulični rat. Žrtava ima, ponavlja se upravo, da ne kažem model ili matrica, ali dakle sukob, nerazumevanje i razlike između dva dela populacije, afroameričkog i ovo koje je na vlasti, odnosno oličenog u policiji. Tako to smo imali već u više navrata, čini se ovoga puta bez ljudi, dakle je otišao još i dalje. Imamo i policijski čas u 25 gradova, tako da... Da, ovo je najekstremniji primjer do sada, koliko se sećam. Bilo je tih nereda zbog policijskog nasilja u Americi i ranije, ali čini mi se da je... Nikad nisu blokirali 16 država. Da, čini mi se da je ovo sad najveći od njih, verovatno i ta akumulirani bes građana, pre svega nebelačkog stanovništva, koji već decenijima unazad, ja mislim da jeste neki problem koji tinja u Americi. I verovatno se to sada sve izlilo na ulice u kombinaciji naravno sa tim što za predsjednika imaju Donalda Trumpa, tako da ni to ne pomaže u ovoj situaciji. Meni se učinilo isto za vreme dok je trajala, a u Americi i dalje traje pandemija koronavirusa, da je to zapravo najgora osoba koja može da vam se desi na čelu države u trenutku dok traje jedna takva pandemija, osoba koja ne sluša nikoga, pa čak ni struku. Ni struku, da. I vrlo je onako, hajde da kažemo, čudan lik. Sad stižu još i pozivi da policija zapravo treba da reaguje odlučnije, žustrije. I kao da doliva neko ulje na vatru svega ovoga što se dešava. Pročitao sam jedan vrlo zanimljiv tekst koji piše o tome kako bi ovaj sada sukob u Americi delovao da o njemu zapadne novine pišu kao da se radi o nekom bliskoistočnom sukobu i sve je potpuno isto preslikano. Imate lidera koji je maltene diktator, imate podele koje ne znate na osnovu čega su nastale, samo recimo na osnovu boje kože. I imate jedan potpuno istu preslikanu sliku kao kad su nekada zapadni mediji, ali i dan danas pišu zapadni mediji o sukobima, ne znam, u Africi ili na Bliskom istoku. Sada je to sve, vidimo, potpuno isto što se dešava i u Americi. Tako da s te strane je jako zanimljivo da i naša neka onako slika Amerike koju smo imali svih ovih godina, ako smo je imali, verovatno u posljednjih nekoliko godina ili meseci potpuno razbijena i okrenuta na glavački. Kako to može da utiče na dalju Trumpovu predizbornu aktivnost, odnosno njegov mogući uspeh i brojne kritike koje stižu upravo na njegov račun, onako bespošteno, mogu li da zapravo utiču na to da se upravo taj stav, kako bih rekao, upodobi, odnosno da zapravo se prilagodi čitavoj situaciji i povede ka rješenju? Ja se nadam da će povesti ka rješenju, pre svega da ne bi dolazilo više do žrtava bespotrebnih, ali ne znam kako se to sad... To je stvarno pitanje od $1 milion, kako će se to sad odraziti na njegovu budućnost. Pa, da, bliži smo milijardi, da. Kako će se to odraziti na njegovu budućnost i na izbore koji im opet i njima predstoje. Nisam siguran, ne mogu da provalim američkog glasača. To mi je, ovog srpskog sam možda donekle i provalio, jer tu postoji čitav sistem, jeli, ucena i svega. U Americi je to, ja mislim, potpuno drugačije i oni i dalje glasaju vrlo onako emotivno, a ne možda razumom. Tako da tu može da dođe opet, ništa ne mora da znači ovo što se sad dešava, da li će kazniti ili ne. Uopšte, ja mislim da nema nikakve veze. Da malo lepšim slikama završimo ovu priču. Imali smo jedan vodič za izbore, a evo sada neke vrste vodiča za leto koje je pred nama, jer mnogi će ga, bilo sticajem okolnosti, bilo je to tako odlukom i ranijim planom, provesti upravo u našoj zemlji. Rekli smo mnogo puta, upoznaj svoju zemlju, tako da bi je više voleo i bolje čuvao. Tajne naših šuma, piše Blitz, daje određene predloge. Postoji li neko mesto kod nas koje bi onako rado obišao ili koje planiraš ovog leta? Pa, tako se nekako desilo da ja generalno i volim da obilazim Srbiju, čak i kad nije ovakva situacija kao da možda ne možemo da idemo negde napolje. I zaista ja mislim da, ja se nadam da će taj neki domaći turizam procvetati u toj meri, ali ajde kažemo na neku pravu stranu, a ne na totalno neku komercijalnu kao ovo što se dešava na Zlatiboru, i da će nekako ova sad situacija biti iskorišćena na najbolji mogući način, da to bude neka sreća u nesreći, jel tako, da konačno otkrijemo šta sve postoji u Srbiji. Stvarno ima bezbroj zanimljivih i prelepih mjesta koje treba posjetiti. Ne treba čak ni nekako se ograničiti samo na možda ovu godinu ili... Ta mjesta su uvek tu, ali bi bilo lepo da ih nekako otkrijemo što pre kako bi se u budućnosti taj turizam razvijao. Kako bi nam taj itinerar za odmor bio još bogatiji i lepši. Hvala mnogo, Viktore, na tvom vremenu. Hvala tebi. Viktor Marković sa portala Njuz.net.